Ovo je odlična konferencija koja pomaže razumijevanju stanja na Zapadnom Balkanu. Uloga regija i gradova je od uvijek bila od iznimne važnosti za mene i ovaj poticaj ovdje gdje smo se svi zajedno našli i razgovarali o iskustvima, ali i mogućnostima i šansama koje EU nudi državama Zapadnog Balkana, a to znači naravno uključivanje i regija i gradova aktivno u europsku politiku, za mene je od iznimne presudne važnosti, rekao bih čak zato što građani sigurno osjećaju ono što znači upravljanje resursima upravo u gradovima i regijama najviše. U tom kontekstu makroregionalna politika, jadransko-jonska politika je jedan veliki okvir u kojemu se sve te manje, ali iznimno važne politike odvijaju.